Pozdrav ljudi! Ja koristim ovo krasno blatno vrijeme da operem traktor, pošto moram na tehnički. Pa evo, planirao sam napraviti nekakav video, znači pranje. Imam neke stvari koje moram porješavati prije tehničkog i odlazak na sam tehnički, pa evo planiram to malo snimit, napraviti nekakav video, pa vidjet ćemo šta će ispast do kraja. Evo, znači nije nešto on pretjerano ni blata ni ništa, ali evo moram oprat. Želim da to bude kako spada. Evo, krenit ćemo sa pranjem, pa onda ćemo vidjeti šta i kako dalje. Evo, već dugo vremena si hoću zamijeniti ovaj volan. Želim staviti ovaj duboki, što je original od 360. Evo, napokon sam ga kupio, pa ću sad to zamijeniti. Ako ovo ikad budete radili, morate paziti da kajlu ne izgubite koje je unutra. Zato sam ovo popustio i vratio da mi ne iskoči volan i da ne izgubim kajlu. Evo ga. Druga stvar koju ću napraviti, to je izbaciti ovu šerpu i staviti sjedalo. Bilo mi ono sjedalo se raspalo, pa sam stavio ovo što sam imao za prvu ruku. Međutim, eto, za prvu ruku traje pola godine. Sad evo napokon kupio sjedalo i sad ga treba zamijeniti. Evo, namontirao sam novo sjedalo, ali žali Bože posla i vremena. Znači, ovdje je sjedalo koliko god može nisko namješteno, znači do poklopca hidraulika. Ali ja kad sjednem na to sjedalo,
ja ne mogu dokući dole nogama na podnicu. Znači noge mi vise u zraku. Jer pogledajte gdje je to sjedalo. Znači u ravnini volana. I da nemam ovaj visoki krov, ja bi upao glavom gore. Znači katastrofa. To je, ajmo reći, kao neko univerzalno sjedalo, ali Bože sačuvaj. Dalje što moram je skinuti ove poklopce od lampi i probat malo očistiti te kontakte i to sve, jer štop mi ne radi kako treba. Vjerojatno je negdje masa problem, pa evo probat to malo očistiti i osposobiti. Evo, riješeno je. Kao i obično bio ovaj problem u masi. Naprijed radi sve. Sljedeće što moram riješiti je prednji trap, to jest, ne znam sad, evo sad se ne mogu sjetiti kako se to točno zove, ali prednji točkovi su mi, znači prednjim krajem otvoreni prema van, previše. To mi se izgubilo kad sam raširio ovaj prednji trap. Znači, raširen je na tvorničke rupe na 150 cm. I ova spona ima, znači, ove utore za ovaj trag kako je i bio. I onda je ovdje imala isto ovakve utore, ne spona, nego krajnik. Ima ove utore za ovo uže podešavanje i za ovo širje. I sad sam ja, znači kad sam raširio prednji trap, ovdje u ove utore stavio, međutim to je ostalo, prednji točkovi su mi ostali prema van dosta. I osjeti se na volanu podosta, tako da to moram, sad ću to riješiti. Znači riješit ću tako da ovaj krajnik, on je na navoj. Znači ovo i u ovoj cijevi je navoj i njega ću, znači, odvrtit, znači da dobijem, da raširim ovdje i da dobijem točkove kako i trebaju biti. Evo sad malo pristojnije izgleda. Evo znači šta sam napravio. Znači na ovoj sponi sam ga produžio. Sad ćemo vidjeti u vožnji kako će to biti, ali mislim da je sad ok. Ovo smetalo sam skoro zaboravio. I sad je još ostala zamjena točkova sa uskih na široki.
to bi bilo to. Evo, pila je prošla tehnički, bez ikakvih problema. Evo, to bi bilo sve za ovaj video. Hvala vam na gledanju i do sljedećeg. Lijep vam pozdrav!